Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković, uručujući nagrade, istakao da je ovo jedinstvena manifestacija koja je na druženju okupila predstavnike svih vjerskih zajednica koji žive na području grada. Grad Prijedor je jedna od najmultietničkih sredina u Bosni i Hercegovini, ali narodi, sve nacije i nacionalne manjine nalaze način kvalitetnog suživota, može se reći u dijelu i prijateljstva. Evo drugu godinu za redom organizuje se jedna lijepa manifestacija koja vjerujem da je jedinstvena na široko, gdje se sve konfesije okupljaju na Malom trgu u povodu Vaskrsa i Uskrsa, a i naziv je Vaskrsu i Uskrsu sa ljubavlju. Okupe se ovdje sve konfesije, družimo se zajedno, potucamo se jajima, popričamo i prenosimo jednu lijepu poruku i našim građanima, ali i cijelom svijetu, da je ljepše družiti se nego raditi neke ružne strane ili eventualno ratovati i tući se. Protojeri Stavrofor Ranko Maletić je svim svojim vjernicima čestitao Vaskrs uz poruku da je to praznik vjere, života i svakog blagoslova Božijeg. Ali evo ove godine rimokatolički Vaskrs bio 7 dana prije našeg Vaskrsa, ali to nije razlog da se mi i ove godine nismo sastali ovdje na ovom Malom trgu, a ovo je prilika da svi zajedno pošaljemo poruke mira svim narodima, kako pravoslavnim, rimokatolicima, tako i pripadnicima islamske vjeroispovijesti, jer svi mi koji ovdje zajedno živimo, svima nam je potreban suživot, potreban mir. Gosti ove godine bio Husein Efendija Velić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Prijedor, koji je poručio da budemo ujedinjeni jednakim željama, osjećanjima i mislima. Evo i ovo je drugi put, dakle kao i prošle godine na poziv organizatora odazvao sam se da bi poslali poruku mira, suživota, tolerancije, da bi se na neki način zahvalio svojim kolegama, predstavnicima ostalih vjerskih zajednica koji su i nama u islamsku zajednicu dolazili na bajramski prijem. Župnik Marko Vidović je poručio da slavlje Uskrsa mora danas ispuni, te da još jače čuvamo jedni druge, da se molimo jedni za druge i svuda izričito tražimo opšte dobro za sve. Pa sama ova prisutnost svih vjerskih poglavara ovdje već pokazatelj da se slavi nešto veliko. To je kršćanski najveći blagdan koji obilježuje cijeli svijet. Ako ništa drugo, i oni koji ne vjeruju Isusa Krista znaju da je nedjelja neradni dan, a radi čega je neradni dan, jer Isus nedjeljom uskrsnuo. To je ušlo u sav svijet i sad svijet prihvaća. Naravno, sve ovo nije moglo da prođe bez tradicionalne igre i pjesme. U bogatom kulturno-umjetničkom programu učestvovali su skud dr. Mladen Stojanović, kud Kozara, kud Mila Negić, hor Prijedorske župe i hor Udruženja Kozak.